neviđeni hrvatski političari, ambasadori, ministri, jedno šaroliko društvo, sastavili listu hrvatskih izdajnika, na kojoj sam bio i ja. I dva bivša hrvatska predsjednika, još jedan cijeli niz ljudi, Golštajn i tako dalje, stari Golštajn. To je počelo tada. Za tim stolom su sjedili neki umirovljeni profesori pravnog fakulteta. U već starim godinama. To je bio primjer kako se sastavljaju liste izdajnika. Tada je Plenković išao u Savsku. I hop, evo ti njega na listi izdajnika. Sad je umro jedan. Evo ti njega na listi izdajnika. Kako se to mijenja preko noći. I sad je to opasno ponašanje. Ali 2015. kad su mene stavili na listu izdajnika i Josipovića, kad su tražili moju ostavku, a imao sam veliku saborsku većinu, on je išao u Savsku. I gledao kako će Karamarko nastradat, da može uskočiti na njegovo mjesto. I to se dogodilo. To je to. Dakle, kad nešto šuška, u tom grmu uvijek nečeg ima. Evo, to mi je priča o izdajnicima. Počela još ranije.